poznato, bivši zavod za radiološku nuklearnu sigurnost je integriran zajedno sa civilnom zaštitom, odnosno bivšim državnim uredom za zaštitu i spašavanje u sastav ministarstva unutarnjih poslova, tako da se rade pojačane provjere, odnosno mjerenja radioaktivnosti. Tu vas redovito izvješćujemo i tu nema nikakvih razloga za zabrinutost. Što se toga tiče, što se tiče skloništa, ja vas evo upućujem na zakon iz 2015. koji je dobar dio i planskog segmenta tog posla, ali i organizacije i održavanja spustio na jedinice lokalne samouprave, uključujući i naravno objekte kao što su zgrade, gdje svako ima svoje propisane obveze. Dakle, taj dio je u Hrvatskoj od 2015. promjenom tad zakona o sustavu civilne zaštite u jednom većem segmentu decentraliziranja. Može dalje. Što se tiče vraćanja vojnog, obveznog vojnog roka, Domovinski pokret to zaziva, ali evo gospodin Bačić je rekao da se tome razgovaralo unutar HDZ-a. Pa vojni rok u Hrvatskoj nije ukinut, on je zamrznut. Što se toga tiče, mi smo kao vlada cijelo vrijeme pitanjima sigurnosti posvećivali visoku razinu pozornosti, pa i kad govorimo o proračunima ministarstva, uzmite samo proračun ministarstva obrane koji je sa nekih 4,5 milijardi narastao na 7,2 milijarde, a dakle i kroz nabavu višenamjenskih borbenih zrakoplova, najnovija odluka o integriranju i kupovini u dijelu donacije borbenih oklopnih vozila pješaštva preduja, cijeli niz projekata kroz sigurnosni sustav, kroz sustav domovinske sigurnosti u Hrvatskoj po ministarstvu unutarnjih poslova, odnosno policiji, smo vas redovito sve ove godine informirali o tome koliko i kako dižemo razinu sigurnosti hrvatskih granica, ne samo hrvatskih granica. Dakle, postoje i jedan dio dragovoljačke obuke kroz sustav oružanih snaga iz kojih se mladića zapravo regrutiraju budući profesionalni vojnici, sutra i časnici Hrvatske vojske. Imamo i aktivirane pričuve koje su također dio obrambenog sustava, odnosno sustava oružanih snaga, tako da niti jedan segment bitan za sigurnost Republike Hrvatske nije zanemaren, dapače, unaprijeđen je i to značajno u vrijeme naše vlade.